S nama u studiju je Zdenko Adrović, direktor Hrvatske udruge banaka. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Gospodin Adrović, vruća tema danas je bila u Banskim dvorima na stolu. Rješenja još nekog konkretnog nema. Tiče se 840 tisuća hrvatskih građana, puno je to. Znači, toliko njih ima prešutni minus. Objasnimo konkretno na primjeru. Primjerice, dopušteni minus je bio 7000 kuna, prešutni minus također 7000. Dakle, hoće li građanin morati vratiti ovaj ostatak, dakle, s tih 7000 kuna? Razlika između ta dva produkta je jer da se kod prešutnog prekoračenja ne treba utvrđivati kreditna sposobnost klijenta i naravno nema ograničenja na efektivnu kamatnu stopu. Dakle, kod nekih klijenata koji imaju 7 plus 7, dakle, građana, negdje gdje je njihova kreditna sposobnost dopušta, oni će moći vjerojatno zadržati u tom slučaju 7 plus 7 ili 14000 dopuštenog u tom slučaju minusa. Kod nekih, nažalost, će to vjerojatno preći mogućnost njihovog kreditnog zaduženja i nešto će biti smanjen ovaj dio vjerojatno koji se odnosi na prešutno prekoračenje. Dakle, imat ćemo i jednih i drugih slučajeva. Znači, prešutnog prekoračenja neće biti, to smo rekli u uvodu, dakle, to će postati sve dopušteni minus. Još ćemo vidjeti kako ćemo to zvati. U ovom trenutku postoje dva produkta. Želja je Hrvatske narodne banke da ostanu zapravo dva produkta. Vidjet ćemo u tehničkom smislu da li će to biti 7 plus 7 ili nazovimo to kolokvijalno 14000. Ako budu morali vratiti taj dio, znate li već sada na koji bi rok to trebalo biti i na koliko će se to, imate li te podatke, odnositi građana? Nemamo te podatke, ali računamo da bi to bilo sasvim sigurno 12 jednakomjesečnih rata uz nekakvu vrlo ugodnu kamatnu stopu. Evo, jedna je banka, velika banka, već nagovijestila da je spremna sva prešutna prekoračenja na to odobriti kredit od 12 mjesečnih rata uz kamatnu stopu od 7,3%. Kažete ugodna kamata, to bi bila onda ta oko 7%? Da, oko 7,3%, što je zapravo čak i niža kamata od prosječni kamatne na dopuštena prekoračenja, koja je u ovom trenutku 7,6%. Jesu li građani sada uopće svjesni, dakle, evo i gledaju nas sada, rekli smo puno je to, 840 tisuća njih. Znaju li oni uopće koliko im je taj dopušteni bio minus i koliko im je taj bio prešutni minus? Pa ja mislim da bi trebali znati. Kod dopuštenog minusa oni su zapravo išli potpisati ugovor. Kod prešutnog prekoračenja, sama riječ kaže, on je zaključen zapravo ugovor na temelju ugovora o otvaranju tekućeg računa. Došle su i trebale su, morale su doći obavijesti banke svakom klijentu u kojim ih se obavještava. Imate toliki prešutni minus, možete koristiti to tad i tad. Ovo je kamatna stopa, ovo su troškovi korištenja. Dakle, vjerujem da je ogroman broj građana dobio takve obavijesti. Ja sad polazim od sebe u krajnjoj liniji, ja imam račune u tri banke, ja sam jednu pročitao, dvije nisam. Dakle, ako ja to nisam napravio, pretpostavljam da masa ljudi ipak nije pročitala ono što je dobilo. Što da oni sada rade? Da se jave bankaru ili? Mislim da ne treba u ovom trenutku. Mi tražimo rješenja, danas smo bili sa vladom, tražimo zaista dobra rješenja i da se pojača zaštita potrošača i da zapravo ne proizvedemo situaciju u kojoj bi najvećem dijelu građana ukinuli, pogotovo one najmanje minuse. Dakle, baš smo razgovarali o svemu. Najveći dio tih prešutnih minusa vrlo se često kod malih iznosa, 2, 3 ili 4000 odnosi na građane koji sa prvim u mjesecu ulaze u minus od 2-3 tisuće, plaćaju struju, vodu, plin i ostale komunalne i čekaju zapravo da im dođe vjerojatno plaća koja sjeda 7., 10. ili eventualno 15. u mjesecu. Dakle, takve građane moramo ostaviti naći načina da to i dalje koriste. Koji bi to bio način? Još ćemo vidjeti. U ovom trenutku razgovaramo. Imamo dva prijedloga na stolu. Vidjet ćemo za koji ćemo se. Imate li, dakle, ako ukinemo ta prešutna prekoračenja, dakle, ona će se ukinuti, stalno govorite da se pronalazi rješenje za ljude koji su slabijeg, recimo, imovinskog statusa. Znamo li uopće o kolikom, dakle, konkretno brojevima tu govorimo, koliko bi bilo takvih građana koji, dakle, će imati taj sada dopušteni minus i kako će se on određivati? Hoće li on biti cijela plaća ili dvije plaće kao što je to nekima bilo do sada? Tu ćemo vidjeti što kreditna sposobnost i istraživanje kreditne sposobnosti za svakog građanina kaže. Međutim, nekoliko makroekonomskih podataka koji govore o tome. Dakle, hrvatski građani uopće nisu prezaduženi. Kad uzmemo sve kredite koje su isplaćeni stanovništvu i stavimo to u odnos sa hrvatskim BDP-om, ispada da je zaduženost građana negdje oko 30%, 31% najviše, što spada u grupu zemalja niže zaduženosti građana. Kad gledamo ukupan iznos kredita, vidit ćemo da se i ova prešutna prekoračenja zapravo smanjuju iz godine u godinu, tako da je njihov udio pao recimo sa 6,4 na 4,6
u polovinom ove godine. Dakle, nema nikakve dramatike. 840 tisuća ljudi je, ali za sve će se pronaći, ja bih rekao, zadovoljavajuće rješenje. Kada možemo očekivati to rješenje? Pa mi smo danas razgovarali sa ministrom Marićem, potpredsjednikom, da je to u idućim danima ili najviše u idućim tjednima. Prema tome, sigurno vrlo brzo. Rekli ste da naši građani nisu prezaduženi. Kada to usporedimo sa ostalim evropskim zemljama, kako su tamo uređena ta dopuštena, dakle, prekoračenja, dopušteni minusi i ovi prešuti? Naša je regulacija malo specifična. Dakle, mi smo danas to i u vladi rekli, mi smo jedina zemlja koja ima limitiranu efektivnu kamatnu stopu. Dakle, to rješenje ne postoji ni jednoj drugoj zemlji, ne ograničava se. Ono što se ograničava je eventualno nominalna kamatna stopa. I evo, kao što vidimo, možda u nekim zemljama možemo ih nekoliko proći. Da ne spominjemo Litvu, naravno, sa 75%, koliko je ograničenje Francuska. Za manje iznose do 3000 eura, to je 21,16% kamata. Italija 17,23% na iznose do 5000 i tako dalje. Ima zemalja koje imaju nešto niža ograničenja, ali Hrvatska je u tom smislu sa 10,97 u ovom smislu nekakav prosjek evropskih zemalja. Dakle, naši građani ne plaćaju veću kamatu. I još na kraju, recimo našim građanima, dok se čeka to rješenje, evo nadamo se da će ono biti skoro, dakle, izazvalo je ovo dosta panike među Hrvatima. Što će se događati? Hoće li to sada vladati nekakvi status quo ili će takvi građani dalje dobivati obavijesti od banaka o podmirenju troškova? Građani će i dalje dobivati kao i do sada, sve dok ne promijenimo sustav, dok se na kraju vlada ne odluči na koji sustav ćemo preći, ali neće se ništa dramatično događati. Dakle, situacija se nastavlja kao i do sada, a ona je zapravo bila takva da nije izazivala probleme u nemogućnosti građana. Zadnji podatak koji imamo je da je udio loših kredita u stanovništvu pao sa 7,2 na 7,1, iako smo svi razmišljali nakon svih stvari koje su se događale da će ti loši krediti rasti, ali evo, kao što vidimo, oni su se čak i poboljšali. No, građani su dobri platiše, banke zarađuju na kamatama. Na nečem se mora zarađivati. Gospodine Aduriću, hvala vam što ste bili gost našeg dnevnika. Hvala i vam.